Hvala lijepa. Ono što ja želim reći, svatko ko je jučer prisustvovao sjednici Odbora za informiranje, informatizaciju i medije, svjedočio je de facto teatru apsurda. Dakle, na točki dnevnog reda o kojoj se raspravlja o izvješću nadzornog odbora o zakonitosti rada HRT-a, izvjestitelj, u ime izvjestitelja sjedi zamjenik predsjednika nadzornog odbora i nema odgovore na pitanja saborskih zastupnika kojima odgovara, nego ih upućuje na to da se obrate nadzornom odboru pisanim putem, a nadzorni odbor će odgovoriti pisanim putem opet kada smisli kakve odgovore dostaviti. Dakle, to vam je ravno slučaju da student sjedi ispred profesora i kaže ja ništa ne znam, ali evo profesore, ja ću zabilježiti ta pitanja pa ću otići kod kuće pa ću vam odgovoriti pisanim putem pa vi meni onda dajte prolaz. Međutim, kako to uvijek biva, većina je HDZ-ova i naravno da jučer to nije prošlo bez posljedica. Međutim, postoji instrument u poslovniku, mi smo skupili dovoljno potpisa i želimo da se o tome transparentno raspravlja s obzirom da neće doći na plenarnu sjednicu ta tema. Ono što želim posjetiti javnost je ključna uloga nadzornog odbora HRT-a je da nadzire zakonitost rada HRT-a po članku 23 zakona o HRT-u, ali istovremeno je nadzorni odbor jedini ovlašten pokrenuti razrješenje ravnatelja temeljem članka 20 zakona o HRT-u ukoliko se ispuni uvjet da njegovo poslovanje, odnosno poslovanje HRT-a za koje on odgovara, nije u skladu sa zakonima, odnosno zakonom o HRT-u, niti statutom HRT-a. Ne treba valjda ponavljati i činjenicu da je i povjerenstvo za sprečavanje, odnosno odlučivanje o sukobu interesa upozorilo ravnatelja Šveba da u smislu poslovanja njegove bivše tvrtke, takozvane bivše tvrtke, dakle samo na papiru bivše tvrtke, Roba Go, i sa HRT-om u velikom riziku od korupcije, od koruptivnih postupaka, posebno stoga što je bez provedbe ikakvih natječaja, odnosno direktnom pogodbom, osigurao toj svojoj bivšoj tvrtci 700.000 eura, dakle gotovo milijun eura. Međutim, ono što je još zanimljivije, zanimljivije je to da je i sam nadzorni odbor uočio neke nepravilnosti za koje je tražio unutarnju reviziju, a radi se o nepravilnostima u smislu poslovanja sa tvrtkom Croatel, gdje je unutarnja revizija angažirana, odnosno revizija svih ugovora sa Croatelom, i to za razdoblje od 20. do 23. godine, angažirana upravo po nalogu nadzornog odbora koji je imao osnovanu sumnju u nezakonitost poslovanja. Što je učinila revizija? Izvršila je nadzor i utvrdila da je nedvojbeno milijun eura dodijeljeno tvrtci Croatel bez zakonitog postupka javne nabave. Dakle, ovdje se ne radi samo o nezakonitosti koje nadzire nadzorni odbor, nego i neke druge institucije u ovoj državi. Pa ja se pitam, ako takve institucije imaju i obvezu postupiti po zakonu o kaznenom postupku, ako do njih dopre informacija o tome da je počinjeno možebitno kazneno djelo, zašto nisu postupile? I jesu li uopće postupile? Ali vratimo se na HRT. I ovdje je nadzorni odbor, dakle, pokrenuo preispitivanje zakonitosti rada HRT-a, dobio je od unutarnjeg sektora revizije, dakle, de facto HRT-ovih djelatnika, zaposlenika nadležnih za preispitivanje te zakonitosti, jasno i nedvojbeno zaključak da se nezakonito dodijelilo milijun eura. I što je nadzorni odbor učinio? Apsolutno ništa. Niti je raspravljao o tim nezakonitostima, niti je pokrenuo razrješenje ravnatelja HRT-a zbog nezakonitog poslovanja. Radi se o zadovoljenju nekoliko uvjeta za razrješenje ravnatelja, između ostaloga počinjenje materijalne štete HRT-u. Znači, mi ne govorimo o jednom centu, ali da govorimo i o jednom centu, i dalje je šteta, i dalje je nezakonito. Govorimo o milijun eura. Iz tog razloga, ali i naprijed navedenog razloga o kojem je govorila kolegica Raukar, potpuno smo uvjereni u činjenicu da nadzorni odbor A ne radi svoj posao, a imamo osnovanu sumnju da ima neke razloge koji nisu u skladu sa moralnim ili zakonskim vrijednostima ove zemlje da to upravo čini. Dakle, ne izvršava svoju osnovnu zadaću. Ako će
odbor za informiranje, informatizaciju i medije u kojima većinu drži HDZ, zatvarati oči na to i činiti javnosti da je to nešto sasvim normalno, da se na takva pitanja o kršenju zakonskih propisa i priskrbljivanju neopravdanog materijalnog interesa pojedincima na HRT-u šutiti i ne reagirati. Mi nećemo. Mi smo tu da upozoravamo na sve nezakonitosti. U ovom trenutku mislim da su ostvareni uvjeti ne samo za razrješenje ravnatelja Šveba, za što mislim da su odavno ispunjeni uvjeti, nego i za razrješenje nadzornog odbora i preispitivanje i njihove odgovornosti. Što kaznene, što svake druge.